Želite li vidjeti sve o sibirskim huskijima? Sibirski husky pas je prekrasni, energični, veseli i druželjubiv psić, ali ne preporučuje se svakome. Zašto? Prije nego krenemo s listom, želio bih navesti kako objavljam video zapise i na engleskom kanalu, te ako znate engleski jezik, puno bi mi značio da pogledate koje video i podržite taj kanal pretplatom. Link je u opisu videa. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika sibirskih husky pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Karakteristike sibirskih huskija su izvrsne za sve koji žele lijepog, velikog i prijateljskog obiteljskog psa, ali valja upozoriti kako se radi o zahtjevnim psima. Naime, radi se o izuzetno energičnoj i prijateljskoj pasmini koja zahtjeva puno fizičke aktivnosti i pažnje. Ako ste aktivna obitelj i spremni ste se posvetiti ovim psima, tada je husky pasmina svakako dobar izbor za vas. Sibirski husky psi su inteligentni, prijateljski, oprezni, nježni i vole odlaziti. Kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem ranu socijalizaciju kako bi se pas priviknuo na različite ljude, djecu, životinje i mjesta. Također, husky vole odlaziti, tako da kada šećete psa, imajte ga uvijek na uzici, a ako imate dvorište, preporučujem da je ograđeno. Da li pas sibirski husky često laje? Ova pasmina pasa je izuzetno vokalna. Rijetko laju, ali obožavaju zavijati. Upravo zato možda neće biti baš najomiljeniji susjedima, a također nisu najbolji psi za stan. Jedino dobro istrenirani sibirski husky može biti dobar za stan. Kako se husky ponašaju prema djeci? Oni su dobri obiteljski psi i obožavaju djecu, a posebno se vole igrati i spavati s djecom. Također nije rijedak slučaj da djeca spavaju na huskyma jer su dobra alternativa za mekan i udoban jastuk. Ipak, kao i kod svake pasmine, savjetujem da ako imate malo dijete, svakako nadgledate kako se odnosi prema psu. Pas je često agresivan u situacijama kada pokazuje znakove dominacije, ga nešto grize za uši i rep, ga se povlači za uši i rep, spava i jede. Tako je, nadgledajte interakciju i spriječite neželjene posljedice neprimjerenog ponašanja obje strane. Kako se ponašaju prema drugim psima? Sibirski husky psi se dobro slažu s drugim psima. Oni su društveni i prijateljski, tako da nećete imati nikakvih problema ako posjedujete nekoliko pasa. Ipak, potrebno ih je rano socijalizirati kao i sve druge pse. Također imaju izraženiji predatorski nagon i često će potrčati za manjim životinjama. Je li pas sibirski husky agresivan? Sibirski husky ne spada u agresivne pasmine pasa. Radi se o izuzetno prijateljski nastrojenim psima prema strancima, drugim životinjama i djeci. Agresivnost im nije prirodno ponašanje i ako je vaš pas agresivan, tada ste svakako negdje pogriješili. Druga karakteristika, koliko dugo živi sibirski husky pas? Husky žive 12 do 15 godina. Treća karakteristika, dresura huskija. Dresura huskija može biti zahtjevnija za početnike, ali i iskusnije vlasnike pasa. Zašto? Husky spadaju u jedne od najgorih pasmina pasa za dresuru. Dresura huskija je zahtjevnija jer ne reagiraju najbolje na svakoga, mogu biti izuzetno tvrdoglavi i dresura im brzo dosadi. Kako dresirati huskija? Ovim psima potreban je snažan vođa. Naime, huskiji su u prošlosti živjeli u čoporima kako bi preživjeli i slušat će najjačeg vođu koji ima autoritet. Kako postati vođa? Potrebno je započeti s dresurom huskija u ranoj dobi kako bi vas prihvatio kao vođu. Iako je ovo najvažnije, za uspješnu dresuru potrebno je poznavati tehnike dresure pasa, postupnost, započnite s vašim naredbama i poslastice i pohvale. Dakle, započnite s dresurom huskija u ranoj dobi, budite postupni, koristite tehniku pozitivnog poticanja, budite dosljedni i nećete imati nikakvih problema s dresurom svog psa. Četvrta karakteristika, briga. Sibirski husky ima predivnu dlaku koju je potrebno tjedno češljati. Vježbanje je apsolutno neophodno nekoliko puta na dan. Šetnja je dobra, ali poželjno je trčanje i igranje psećih igra. Peta karakteristika, težina. Ženke huskija teže od 16 do 23 kg. Mužaci huskija teže od 20 do 27 kg. Šesta karakteristika, visina. Ženke huskija visoke su od 50 do 56 cm. Mužaci huskija visoki su od 54 do 60 cm. Sedma karakteristika, jesu li sibirski husky psi skloni bolestima? Radi se o aktivnoj i zdravoj pasmini pasa bez određenih karakterističnih bolesti. I osma karakteristika, hrana za pse. Odabranom kvalitetne hrane za pse, vaš će pas husky biti zdrav i lijep. Ipak pripazite na količinu unosa kalorija i proteina. Husky ima se tijekom ljetnih mjeseci zbog smanjene razine fizičke aktivnosti smanjuje unos kalorija, dok im se u zimskim mjesecima ili kada su aktivnije povećava unos kalorija.
tako i prema potrebama i navikama odredite kolike će biti porcije. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Sibirski husky psi su dobar izbor ako tražite energičnog psa koji je uvijek spreman za igru i trčanje, veselog radnog psa i psa za djecu. Sibirski husky psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva puno pažnje, ako želite psa koji će živjeti u kući bez puno fizičke aktivnosti i za pse koji će živjeti u stanu. Slijede slike huskija. Prvo, slika štenca huskija. Drugo, slika odraslog huskija. I treće, slika starijeg huskija. Dakle, radi se o prekrasnim, prijateljskim i obiteljskim psima koji zahtijevaju izuzetno puno pažnje, fizičke aktivnosti i nisu najbolji za dresuru. Ako znaš za još neke karakteristike koje sam propustio u videu, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, još jednom te pozivam, ako znaš engleski, pogledaj koji video, pretplati se i tako podrži engleski kanal jer mi to puno znači. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najpametnijih, najubojitijih, najagresivnijih, najopasnijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove u budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!